Dobar dan, dobrodošli u Dnevnik N1. Ja sam Igor Bobić, ovo je Vijest dana. Dan nakon ostavke šefice USKOK-a, zašto je zapravo otišla Vanja Marušić i tko će naslijediti? Evo što još donosim u Dnevniku. Kaos u Saboru zbog ustaškog pozdrava na rubu fizičkog obračuna. Jandroković sa sjednice izbacio Bulja, Sačića i Beljaka. Točka na i projekta Pelješkog mosta, otvorena stonska obilaznica s dva tunela i jednim mostom. Strani radnici u Hrvatskoj kao robovi spavaju na betonu i bez prozora i za to im još uzimaju od plaće. Tečaj za spasioce Hrvatskog crvenog križa, interes u padu, iako se posao dobiva lako i brzo. Zašto je zapravo otišla Vanja Marušić? Glavno je to pitanje za stručnu, političku i opću javnost, jer malo tko vjeruje da je razlog ono što je navedeno u jučerašnjem priopćenju DORH-a. N1 televizija od izvora bliskih ravnateljici USKOK-a na odlasku doznaje da ona ne smatra da je imala obvezu glavnu državnu odvjetnicu obavijestiti o prometnoj nesreći koju je napravio njezin vozač. U propisima to tvrdi izvor nigdje ne piše. Nakon 5 godina ravnateljica USKOK-a odlazi s te dužnosti. Vijest koja je iznenadila javnost, tim više što je prije 5 mjeseci dobila još jedan mandat. Šefa vlade čiji ministar mora potpisati suglasnost za odlazak Marušić, upravo je Malenica obavijestio o njezinoj ostavci. Ja ću svakako nastojati, jer danas nismo stigli, imali smo uži kabinet i dolazili smo u Dubrovnik, nastojati i osobno razgovarati sa glavnom državnom odvjetnicom da malo pobliže shvatimo čemu se radi. Što se nas tiče, to je interna stvar DORH-a i oni su ti koji o toj temi trebaju pojasniti javnosti i sve okolnosti. Predsjednik države, inače vrlo kritičan prema radu DORH-a i USKOK-a, danas nije želio davati izjave. Ministarstvo pravosuđa potvrdilo je da o prometnoj nesreći informaciju dobilo jučer uz još neke detalje. Pravosudni policajac, vozač pratitelj, državni je službenik u Ministarstvu pravosuđa i uprave koji je u vremenu nesreće vozio ravnateljicu USKOK-a. Vozilo kojim je upravljao vozač nije u vlasništvu Ministarstva pravosuđa i uprave. Po utvrđivanju svih okolnosti navedenih u izvješću, Ministarstvo pravosuđa i uprave poduzet će mjere u okviru svog djelokruga. To znači da će se tek vidjeti očekuje li policajca stegovni postupak. Vanji Marušić, osim prešućivanja DORH-u i ministarstvu, zamjera se to što od vozača nije tražila naknadu štete na vozilu, nego ju je platio USKOK. No pitanje je li to i mogla, tvrde stručnjaci. Poslodavac od radnika može potraživati štetu samo ako je radnik skrivio štetu krajnjom nepažnjom ili namjerom. Rijetko su koje prometne nezgode da su krajnjom nepažnjom, jer to zahtjeva posebne okolnosti, to bi značilo da imate nekakav alkohol značajan, da ste vozili značajno brže. Iz MUP-a nam je potvrđeno da je vozač prekršajno odgovarao i nije bio pod utjecajem alkohola. S obzirom da se prometna nesreća dogodila prije godinu dana i da je nedavno glavnoj državnoj odvjetnici stigla anonimna prijava o tom događaju, suci i odvjetnici sumnjičevi su i pitaju kome i zašto smeta Vanja Marušić. Nevjerovatno mi je da se za to ne bi znalo odmah nakon što je došlo do takve nezgode. Ako glavni državni odvjetnik ili odvjetnica ne znaju da si došlo do takve jedne prometne nesreće, da treba i neko drugi voziti ravnateljicu USKOK-a i paziti na njeno osiguranje, onda se postavlja, opet se nadovezuje pitanje kako će doći do drugih saznanja. Ne znam koji bi bio razlog ravnateljice USKOK-a da zataškava da je njen vozač imao prometnu nezgodu. Mislim da to mi djeluje posve iracionalno, nerazumljivo. Godinu dana je stvarno dugačak period. Ja znam, poznajem kolegicu Vanju Marušić kao vrlo odgovornu, savjesnu osobu, kao pametnu ženu i ne znam da bi se ona dopustila takav zapravo banalan propust. Što je stvarni razlog, zna ona. O tome vjerojatno neće progovoriti jer nakon odlaska iz USKOK-a ostaje raditi u DORH-u. Anka Bilić-Keserović, N1, Zagreb. Tina Kosargiljević je pred sjedištem USKOK-a u Zagrebu. Tina, ima li novih informacija iz DORH-a ili iz USKOK-a danas?
Ne, još uvijek nismo, barem u ovim trenucima koliko sam ja uspjela sada provjeriti, još uvijek nije stiglo niti neko novo priopćenje iz državnog odvjetništva, nije stiglo niti priopćenje iz USKOK-a. Praktički smo vidjeli da i nismo dobili neke konkretne nove službene informacije, neke izjave koje bi se možda očekivale za ovakvu situaciju kad je već dana ostavka, odnosno kad je dala ostavku glavna ravnateljica USKOK-a. Na naš upit iz USKOK-a još uvijek nema odgovora, međutim imamo jedino neslužbene informacije, N1 tako doznaje iz izvora bliskih ravnateljici da ona nije smatrala da je trebala obavijestiti državnu odvjetnicu o prometnoj nesreći svog vozača, da to nigdje nema u propisima da je ona bila to obavezna, s obzirom da cijela situacija je razriješena tako da je on bio, da je pozvana policija, da je on i platio novčanu kaznu, da s obzirom da nisu ispunjeni uvjeti za naplatu kako bi se od samog zaposlenika tražio povrat novca za odštetu, da u svakom slučaju nije imala temelja za to da traži naplatu tih potraživanja ili da mora po nekakvim propisima obavijestiti glavnu državnu odvjetnicu. Ali kažem, u svakom slučaju danas je jako teško doći do nekih službenih informacija, izjava, pitanje je da li ćemo ih dobiti i kada. Da, poslovično su zatvoreni i u DORH-u i u USKOK-u uvijek cijelo to vrijeme. Međutim, nije tako u Saboru. Puno je političkih reakcija. Što kažu političari? Da, tako je. U Saboru se zbog toga na veliko pričalo. Danas ovo je bila vjerojatno glavna tema, ne toliko u samoj sabornici, koliko naravno puno više u samim saborskim hodnicima. Dio oporbe je davao naravno i izjave za medije. Oni smatraju da ovo što je izašlo kao razlog, cijela situacija sa prometnom nesrećom vozača od ravnateljice Marušić, da oni sumnjaju da je to stvarni razlog njene ostavke. Sumnjaju da se možda nekome zamjerila, da li samoj Zlati Hrvoj Šipek ili možda vladajućima, političarima. Još uvijek je nejasno. Neki smatraju da je možda se tražio njen razlog, ali poslušajmo više šta su rekli sami političari u prilogu Ive Puljšego. Poštovane zastupnice. Puna sabornica, ali puni i saborski hodnici, reakcija na ostavku šefice USKOK-a. Dio oporbe ne vjeruje u službeni razlog odlaska Vanje Marušić. Ono što se meni čini je da se čekao njen kriv korak, a da je iskorištena ova prometna nesreća njenog vozača. Da bi je se maknulo i zapravo ovo samo potvrđuje koliko DORH i USKOK ne funkcioniraju. I ja mislim da je sada svima jasno da su pod potpunom kontrolom predsjednika vlade Andreja Plenkovića. SDP-ov šef odbora za pravosuđe kaže da u cijeloj priči baš ništa nije razjašnjeno. Na osnovu ovoga što čitamo i slušamo, naravno da nam apsolutno ništa nije jasno i da je ovo jedna totalno bizarna situacija koja samo dodatno doprinosi tome da se ne vjeruje u naše pravosuđe, da se ne vjeruje radu DORH-a, USKOK-a i sad bi mogli nabrajati sve ostale institucije. Dio desnice smatra da je dosadašnja ravnateljica USKOK-a morala otići. I to je onda stvarno žalosno i samo pokazuje da smo, nismo bez razloga među najkorumpiranijim državama u EU, kad nam ljudi koji trebaju se boriti protiv korupcije očigledno padaju na ovakvim, ja bih rekao, jeftinim forama, prekrivajući određene automobilske nesreće i materijalne štete vezano uz njih. Na ljevici upozoravaju na loše odnose Vanje Marušić i Zlate Hrvoj Šipek. Znamo da je bilo neslaganja i da sama glavna državna odvjetnica nije dala zeleno svjetlo za proširenje istrage u slučaju Rimac na neke druge visoke dužnosnike. I zapravo pitanje na koje ja mislim da se danas mora dobiti odgovor je da li je i to ti različiti pogledi, odnosno neslaganje oko toga kako voditi slučajeve korupcije, imalo utjecaja na ovu ostavku. Zastupnik vladajuće većine ne vidi razlog ostavke u odnosu dviju vodećih žena istražnih tijela. Ajmo reći da su oni najbolje frendice, da su oni najbolje prijateljice. Ali da su najbolje prijateljice. I kad državnoj odvjetnici dođe anonimno pismo da je počinjeno praktički kazneno djelo,
što bi ona trebala napraviti? Reći, mi smo si najbolje frendice, pa to neću napraviti. Dakle, nema tu sad kakvom su one odnosu bile, nego jedna gospođa i druga gospođa rade svoj posao. Na toj liniji Zekanović u Eter plasira i pitanje ili spin, tko je vozio sporni automobil? Pa to ne da je razlog za odlazak, nego definitivno, ali to je interesantno kad imate jedan eklatantan primjer, ne znam koju bi riječ potrebio, pa čak i kriminala, kad neko troši državni novac zbog svoje krivice, znači kad je on napravio grešku, sudar konkretno, e onda se traži nešto više. Pa što treba tražiti više? Ljudi moji, ta osoba nije da ostane uopće u USKOK-u. Kod dijela oporbenih zastupnika vlada dakle uvjerenje da se Vanja Marušić zamjerila i glavnoj državnoj odvjetnici i premijeru. Pa ih ne čudi da je morala otići pod još nerazjašnjenim okolnostima. Iva Puljić, Ego, N1 Zagreb. Kao što smo rekli, još uvijek nemamo neke nove službene informacije. Očekivali smo da ćemo dobiti neko priopćenje iz USKOK-a, pa i novo priopćenje iz DORH-a. Kako su sadašnje informacije, ministar Malenica koji treba potpisati prestanak rada ravnateljice USKOK-a, to još nije napravio, trebao bi vjerojatno to obaviti danas ili sutra. U svakom slučaju, još uvijek je premalo službenih jasnih informacija koje javnost sigurno očekuje. Pratit ćemo to naravno i dalje. Hvala ti Niko Sergiljević koja se javila ispred sjedišta USKOK-a. Ima još problema u pravosuđu. Vlada i suci pregovaraju o plaćama. Nakon najave bijelog štrajka održan je treći sastanak radne skupine za izmjene zakona o plaćama. Državni tajnik u Ministarstvu pravosuđa Juro Martinović izjavio je kako je postignut dogovor da će u prvoj fazi rasti osnovica za 8% i koeficijente za prvostupanske suce. S tim povećanjem njihove bi plaće u prosjeku narasle s oko 1600 na oko 2000 eura. Mi smo danas imali treći sastanak radne skupine, a već smo na prvih dva sastanka već bili postigli dogovor da ćemo u prvoj fazi napraviti ono što smo danas definitivno utvrdili, a to je podići osnovicu svim pravosudnim dužnosnicima za 8%, dodatno dakle podići koeficijent sucima općinskih sudova, trgovačkih prvostupanjskih i upravnih prvostupanjskih za cirka 14%, što u konačnici za suce prvog stupnja i zamjenike općinskih državnih odvjetnika znači povećanje od 22 do 24%, što ovisi o nekim drugim stvarima, prirezu i sličnome. Dakle, nadalje smo dogovorili da ćemo druga otvorena pitanja oko plaća i drugih materijalnih primanja sudaca i drugih pravosudnih dužnosnika nastaviti rješavati nakon što proteknu 3 tjedna i dobijemo njihove prijedloge u tom pravcu. Gledate Dnevnik N1, u nastavku koju emisiju još donosimo. Točka na i projekta Pelješkog mosta, otvorena stonska obilaznica s 2 tunela i 1 mostom. Skandal u SDP-u. Glavni tajnik stranke Vedran Babić podnio je ostavku zbog optužnice DORH-a za krivotvorenje potpisa. Općinsko državno odvjetništvo u Slavonskom Brodu, bliskog suradnika predsjednika SDP-a Peđe Grbina i još troje članova stranke tereti za kazneno djelo krivotvorenja isprave i upotrebe lažne isprave kao prave. Slučaj je inicirao tadašnji predsjednik gradske organizacije SDP-a Stribor Valenta, koji u pismu Grbinu 2021. optužio Babića da je falsificirao potpise potrebne za SDP-ova kandidata za župana. Javnost je ostavci na izvanrednoj preskonferenciji izvijestio predsjednik SDP-a Peđa Grbin, rekavši kako se radi o činu političke odgovornosti. Politička odgovornost je veća od ostalih odgovornosti i upravo zato sada, bez obzira što kazneni postupak nije ni blizu svojem kraju, bez obzira što tek nam predstoji iznošenje onih dokaza koje u tom
podnositi obrana. Daleko smo od toga da sud pravomoćnom presudom ili na nekom ranijem stadiju utvrdi što se dogodilo. Procijenili smo, odnosno kolege su same procijenile da je ovo trenutak u kojem politička odgovornost nadilazi kaznenu ili zakonsku odgovornost i da moraju reagirati na način da podnesu ostavku na svoje dužnosti. A kolege su reagirale na jedini ispravan način i prepoznali su ono čega u hrvatskom političkom prostoru nema dovoljno. A to je da moramo i svojim primjerom, i kada je dobro i kada je loše, pokazati kako se političar mora ponašati. Kaos u Saboru i prije nego što je počela rasprava o novom prekršajnom zakonu eskaliralo je zbog ustaškog pozdrava čije bi se skandiranje u javnosti kažnjavalo i do 4000 eura. Zastupnici su se vrijeđali međusobno, nekolicina je krenula prema stolu Gordana Jandrokovića, a epilog je izbacivanje čak njih trojice iz sabornice. Ovo je vrhunac kaosa u Saboru. Zastupnici Beljak i Sačić krenuli su prema predsjedniku Sabora. Kako su isključeni mikrofoni, ne čuje se što mu govore, ali da se iščitati da ga vrijeđaju. U sabornicu je ušla i straža, a Jandroković je naposljetku izašao van. Nemojte ovo podržati. A sve je počelo istupom Mostova zastupnika Bulja o novom prekršajnom zakonu. Hrvatske branitelje ovim zakonom omogućujete da im zabranite njoj legitiman pozdrav. Ja ga ponavljam. Kolega Bulj, molim vas. Opomene su se samo nizale. Dobivate sada i treću opomenu. Zašto ja dobijam treću opomenu? Zato što ti rekao da nisam govorio u kontekstu Domovinskog rata. Isključivo i samo u kontekstu Domovinskog rata. Ne možete više sudjelovati. Jer sam bio na pravoj strani kad je bio Domovinski rat, nisi bio gdje si treba biti. Dobivate sada i četvrtu opomenu. Molim vas da napustite sabornicu. Izvolite, kolega Grmoja. Kako bismo zaključili ovu raspravu. Samo malo, oprostite. Kolega Beljak, dobivate i vi opomenu. Kolega Bulj, molim vas da napustite sabornicu. Miro. Sad ćemo napraviti stanku. Dobivate drugu opomenu, kolega Beljak. Dobacujete iz klupe, da. Dobivate sada i treću opomenu. Tako da ne možete sudjelovati u raspravi. Radimo stanku sada. Taj nastavak. U 10 sati. Izbačeni zastupnici odmah su održali konferenciju za medije na kojoj su se ponovno obrušili na predsjednika Sabora. Prvo proglasio stanku, izašao van, napustio sjednicu, isključio mikrofon, krenuo tih 10-15 metara prema svom uredu, a kad smo glasno nešto komentirali, moj kolega Beljak, vratio se, nešto njemu se pričinilo valjda, on se vratio, zamislite tu drskost, nazad za govornicu i u pauzi rasprave u sabornici, u stanci, meni zbog slobodnog govora, mene saborskog zastupnika, sankcionirao. Ja ne smatram da sam ja nastradao, ali nažalost došlo do nemilih scena gdje je neko drugi mogao nastradati. A taj neko drugi je podla kukavica, priučeni zidar, jadnik, iskompleksirani uvlakač u guzicu Sanadera, Karamarka, Kosorice, Plenkovića po imenu Njonjo, odnosno Gordan Jandroković, koji je danas mene kukavički izbacio na 3 ili 4, uopće više ne znam koliko, a da se uopće nisam javio za riječ. Ovo je dno dna demokracije. Gordan Jandroković, Andrej Plenković i većina, Milorad Pupovac, su uveli diktaturu, a danas žele uvesti verbalni delikt kroz ubrzanu proceduru i mi smo se tome protivili. A demokratske debate oni prihvaćaju kao neprijateljstvo. A svoju verziju priče ponudio je i predsjednik Sabora nakon povratka u sabornicu. Objasnio je da Bulj nakon četvrte opomene krenuo van pa se predomislio. Tada je kolega Beljak vika ostani Miro, ostani, ne idi. I onda su oni, kolega Sačić, krenuli prema dolje, praktički sa namjerom, neću reći da se fizički obračunaju, ali da dođu ispred mene i da... Priznao je da se nije osjećao ugodno. Najjače sankcije dogodile su se nakon prijetnji, skoro i fizičkih. Da, ali šta u tom trenutku? Što, da me udari pa da ja kažem baš ti hvala i super? Ne bi vas fizički napao general Hrvatske vojske nikad, on je vas i nas 91. godine branio. Niste vidjeli izraze lica, drugačije bi vjerojatno promišljali.
a zbog tog nimalo prikladnog performansa dijela zastupnika, rasprava o prekršajnom zakonu jutros nije niti počela. Ivana Tomić, N1, Zagreb. Konačno je gotovo nakon 4 godine, gotovo 9 mjeseci, završen najveći infrastrukturni projekt u povijesti Hrvatske nakon izgradnje autocesta, Pelješki most i pristupne ceste. U promet je puštena stonska obilaznica vrijedna oko 70 milijuna eura, čiji su rokovi izgradnje pomicani nekoliko puta. Prva vožnja završenom stonskom obilaznicom koja je točka na i projekta Pelješkog mosta poslije podne. Krajnji jug i ostatak Hrvatske konačno su potpuno spojeni. Puštanjem u promet preostalih skoro 8 od 28 km pristupnih cesta Pelješkom mostu najviše će odahnuti stanovnici Stona. Pojećemo taj jug Hrvatske sa ostatkom, to je divota. Napokon. Ja sam prezadovoljan, ali gledajte još nešto. Hoće ovo smanjiti gužve ovdje u Stonu ljeti? Ovdje je luda kuća svaki dan. Taj most meni je, mene vratio u život. Napokon je gotovo i Bogu hvala da je gotovo. A znači će nam puno, prvenstveno radi prometa, znači kroz Ston. Barem se nadamo da će biti manje prometa. A sad gosti vjerovatno će biti isto, možda se neće ponoviti lanska godina, ali vjerovatno će biti dobro i dalje. Promet od čvora Prapratno do čvora Doli u promet je u kontrolnoj sobi u Zaradežu pustio premijer Plenković. Siguran sam da će u kontekstu našega članstva u europodručju, članstva u šengenskom prostoru, sada dovršen ovaj projekt omogućiti još brži i veći razvoj turizma, prihode i kvalitetni život svih ljudi na jugu Hrvatske. Drugi rok za obilaznicu koju je gradila grčka tvrtka Avax trebao je biti u prosincu lani, ali se sve oduljilo zbog rasta cijena i usporene isporuke, ali isplatilo se čekati. Činjenica je da smo spojili hrvatski teritorij, izgradili kompletno sve pristupne ceste i naravno okrećemo se novim izazovima i novim projektima. Ona je vrlo zahtjevna, ali ta isto tako je vrlo atraktivna. S obzirom da imamo spektakularan most Ston, imamo dva velika tunela od gotovo po 1300 metara. Tako da ona otvara nove mogućnosti. A otkad je prije 8 mjeseci Pelješki most otvoren, njime je prošlo 1.478.000 vozila. Život u mjestima s jedne i druge strane bitno se promijenio. Donio je dosta toga dobroga. Postali smo tu malo mjesto koje više ljudi navraćaju, svraćaju, more se baviti turizmom. Bavili smo se mi i prije, ali sad je malo bolje. Sviđa mi se zato što je napravio ne samo za Komarno, nego samo za preko susjeda, preko puta mora, na drugoj strani Pelješca. Bolja transakcija ljudi i tako, mislim, bolja suradnja. Od 15. svibnja na prometnicu će i kamioni i autobusi. To dosad nije bilo moguće da ne bi došlo do prometnog zagušenja u području Stona. Vesela Šegvić, N1 Ston. Idemo sada i uživo do Stona, ondje je Vesela Šegvić. Vesela, rekli smo da su ovime najviše zadovoljni u Stonu. Kako će se njihov život promijeniti sada? Pa upravo tako, najzadovoljniji su ovim stanovnici Stona iz jednog jednostavnog razloga. Kažu kako će se u turističkim mjesecima kada su najvrući, kada je najviše turista, smanjiti se gužve kroz njihovu općinu koja je ovako i onako premalena. Više o svemu razgovaram sa svojim današnjim gostom, načelnikom općine Ston, Vedranom Antunicom. Evo, gospodine Antunica, danas je i službeno u promet puštena stonska obilaznica. Što će to konkretno značiti za stanovnike općine Stona? Lijep pozdrav vama i vašim gledateljama. Znači će puno. Samo rasterećenje tranzitnih gosti koji prolaze ovim dijelom Hrvatske prema Albaniji i dalje će olakšati život ljudi na prostoru općine Stona. U turističkim mjesecima vidjeli smo da je velika gužva, poglavito je bila prošle godine kada se sav promet preljevao ovdje kroz Ston. Mislite li da ćete izgubiti jedan dio turista obzirom da će se Ston sada zapravo zaobilaziti i ići će se ravno do Dubrovnika? Pa ne mislim da će zaobilaziti. Onaj koji ima namjer doći u Ston, a ja stalno tvrdim da Ston ima šta pokazati i da se u Stonu može jednostavno lijepo i ugodno živjeti,
povijest je tu značajno zastupljena, gastronomija, vinarstvo, vinogradarstvo, marikultura, tako da ljudi koji budu dolazili u Ston će imati zašto doći, a ovi koji su u tranzitu, kažem, oni će jednostavno ide od točke A do točke B, prolazi kroz Ston, i tako da ja želim tim ljudima sretan put, a ovi koji žele doći u Ston će svakako dolaziti. Kakvima su se zapravo pokazala ona dva mjeseca ljetne sezone prošle godine kada je Pelješki most otvoren i dio pristupnih cesta, koliko ste zapravo profitirali samim otvaranjem Pelješkoga mosta u prošloj turističkoj sezoni i što očekujete za ovu? Pa ja stalno kažem, ceste su kao infrastruktura, jednostavno kao krvotok u čovjeku. Taj dio cestovnog povezivanja je značajno doprinio razvoju općine Ston kao takve, kao i kao destinacije u turističkom dijelu, jer sam podatak da je Stonom ili cestom Pelješki most prošlo preko 1,5 milijuna vozila i sad računajte da je to 2 recimo putnika po vozilu, to je 3 milijuna ljudi. To je ogromno nešto. Promet je bio značajan, bio je dosta gust, ali na sreću stalno govorim i ističem tu jednu zaslugu i policije, nije bilo nikakvih zastoja. Znači mi smo se cjelokupno tom vremenskom periodu, tih par mjeseci kroz Ston, kroz Traka, se promet odvio u kontinuitetu. Dakle, ne bojite se za ovu turističku sezonu da će možda biti manje turista? Pa ne, mi smo vidjeli koji su nam rešili na neki način propusti od prošle godine. Pripremamo se za ovu sezonu i sa smanjenim brojem i protokom vozila kroz sam Ston kao takav. A kažem, ti gosti koji će dolaziti su naši dragi gosti koji mi želimo da ostanu na neki način i mi ćemo se svakako pripremiti i dostojno ih dočekati. Gospodine Antunica, puno hvala na ovom razgovoru. Hvala i vama. Evo, čini se da turistička sezona zbog obilaska samoga mjesta Ston neće naškoditi ovoj novoj turističkoj sezoni. Dakle, evo, kao što poručuje moj gost, oni svi koji žele doći u Ston nikako ga neće zaobići, pa nadajmo se da to neće biti slučaj. Bila je to Vesela Šegvić uživo iz Stona. Ostanite s nama u nastavku emisije Još donosimo. Tečaj za spasioce Hrvatskog Crvenog križa. Interes su u padu, iako se posao dobiva lako i brzo. Uvoz stranih radnika u Hrvatsku postao je vrlo unosan biznis, a tržište je potpuno neregulirano, upozoravaju i sindikati i neki poslodavci. Dok iz nadležnog ministarstva poručuju da se radi o vrlo malom broju problema, u javnosti se sve češće čuju priče stranih radnika koji žive u neljudskim uvjetima, reketare ih i ovdje i u zemljama iz kojih dolaze. Rijetki žele stati pred kameru i otvoreno govoriti o uvjetima rada u Hrvatskoj. Nije jednostavno, rade za minimalac i lako su zamjenjivi. Indra je došao iz Nepala i još nema definirane planove. It's good, eh? It's good? Yeah. Working conditions good, you are satisfied? Aha, yeah. Have you been working for a long time as a delivery? Almost 6 months. 6 months. Before I was in restaurant, in Seaside. And now you're in Zagreb? Yeah. How are the people in Croatia? Are they kind? Good to you? All people are kind, but some of them are... They want to fight? Yeah, not like that, but... What to do? They say ugly things. Yeah. Sindrom je možda sve u redu, ali jako puno nepravilnosti prijavljuju baš radnici iz Nepala. U sindikatu kažu uvjeti u kojima neki žive i rade su katastrofa. Spavaju na betonu i griju se otvorenom vatrom. Ja sam bio u nekim mjestima gdje ti ljudi žive. I moram reći da sam se po prvi put u životu osobno ispričavao ljudima što i moja država dozvoljava da žive u takvim uvjetima. O čemu se točno radi? Kako to izgleda? Pa radi se o tome da ljudi žive u nekoj kući bez vrata, znači na propuhu po zimi, da znači apsolutno neuređen, vlažan prostor. A taj prostor im još i naplaćuju. Rade i po dva posla, ujutro građevinu, navečer dostavu, primaju jedan minimalac. U zemljama iz kojih su došli dizali su kredite, i to ne u bankama, da bi došli u Hrvatsku. Znači Nepalci negdje oko 10.000 eura plaćaju da bi došli u Hrvatsku, znači računajući da će to otplatiti. Ovakvim radom, 14 do 15 sati na dan, uključujući subotu, da se razumijemo, za 560 eura mjesečno. Oni neće tih 10.000 eura vratiti dok su, i to je to ropstvo, to je znači
vrlo brzo su naši ljudi iz podzemlja prepoznali svoju šansu. A kako je tržište regulirano i tko ga nadzire? Onaj tko želi uvoziti radnike treba otvoriti tvrtku i donijeti potvrdu o nekažnjavanju. Ništa previše komplicirano, pa se broj agencija posljednjih godina utrostručio. Za sve vrede jednaki uvjeti, dakle oni ne smiju imati pravomoćne presude, ne smiju imati nekakva kaznila djela i u vidu radnih propisa i u smislu obaveznih davanja, prema tome pravila su jasna za sve. Oni ne smiju biti kažnjavani u tom smislu, moraju obavljati gospodarsku djelatnost u Hrvatskoj i moraju imati zaposleno najmanje jednog hrvatskog državljanina. Nadzor provodi Državni inspektorat iz kojeg poručuju da ne rade razliku između domaćih i stranih radnika, ali da su po osnovi neprijavljene radne snage iz trećih zemalja prošle godine ulovili 526 radnika, a od kazni u proračun pospremili oko pola milijuna eura. Najčešće su povrede, prijava na mirovinsko osiguranje, neizdavanje ugovora o radu, zapošljavanje bez dozvole za rad, prekovremeni rad, slobodni dani, neisplata minimalne plaće. Vlasnik agencije koja radi isključivo s Filipincima kaže da na tržištu ima svega i svačega jer se ogromna potražnja, a onda i ogroman uvoz radne snage iz inozemstva Hrvatskoj jednostavno dogodio. Komparirajući osnivanje agencije u Hrvatskoj ili na Filipinima, radi se o znatnoj razlici. Kod njih je procedura znatno složenija. Osnivanje agencije traje otprilike godinu dana. Vi morate imati minimalno 5 zaposlenih u tvrtci, morate imati određenu propisanu stručnu spremu zaposlenih, morate položiti ispite pred komisijom njihovog ministarstva. Licenca za bavljanje djelatnostima vrijedi 4 godine i ona se produljuje. U svakom trenutku, ukoliko ne poštujete neke od odredba pravila koje su propisali, vam licenca može biti suspendirana i mogu vam onemogućiti daljnje poslovanje. U Hrvatskoj pak po već uhodanoj praksi zatvorite jednu, otvorite drugu tvrtku i nastavite po starom. Sindikati kažu da se vlada jednostavno ne želi baviti ovim problemima kako ne bi ugrozila priljev radne snage koji je neophodan. Stoga najavljuju da će postupanje prema stranim radnicima u Hrvatskoj prijaviti nadležnim međunarodnim institucijama. Mila Moralić, N1, Zagreb. Milijuni izbjeglica iz Ukrajine pronašli su novi život i posao diljem Europe, mnogi od njih i u Hrvatskoj. Uz upravo nedostatak radne snage na tržištu, posebice u nadolazećoj turističkoj sezoni, potreba za radnicima nikad nije bila veća. Kako su se Ukrajinci, ponajprije žene, uključile u društvo u Hrvatskoj? Jesmo li za njih samo tranzitna zemlja ili nešto ipak više? Prije samo godinu dana Svitlana je zbog rata u Ukrajini stigla iz Mariupolja u Hrvatsku. Preselila se u novi dom u Zagrebu i brzo pronašla posao. Kaže, najteže je bilo svladati jezik. Je šefica dobra i kolegi svi dobri. Svi. Kako je stanje u Mariupolju trenutno? Trenutno tam sve nedobro i samo to užas. Mislim, poka ne možemo vratiti se u Ukrajinu. To. Planirate onda ovdje ostati? Ako može, bude, budem vidjet na sve kako Bog, kužite to, bude vidjet, ne znam. Trenutačno je u pekarnici jedina Ukrajinka uz strane radnike iz Nepala i s Filipina, a najviše je u radu pomažu domaći kolege. Pa i jezično su se jako dobro uklopili, čak su naučili hrvatski, Svetlana isto jako dobro priča hrvatski i svi smo tu nekako jednaki, svi smo ko neka zajednica. Da se u novu zajednicu teško u početku uklopiti zna i Tatjana. Ipak to ju nije spriječilo da u Zagrebu postane vlasnica cateringa i bistroa s autentičnim delicijama iz Ukrajine. O, to je borš. To je borš salo s češnjakom, to je pampuški, to je pelmeni, vareniki, tam puno hrane. Iako je zahvalna Hrvatima na gostoljubivosti, tuga i pomisao na rat u domovini uvijek su prisutni. Kakva je situacija kod vas u vašem gradu? Nedobra situacija, tamo... Istu sudbinu dijeli više od 8 milijuna ukrajinskih izbjeglica diljem Europe, najviše u Poljskoj. Od toga ih oko 20.000 živi trenutačno u Hrvatskoj. Mnogi od njih su visoko obrazovani ljudi. Imamo nekoliko desetaka doktora koji su se smjestili u Hrvatsku, ali imaju užasan problem sa nostrifikacijom diplome da bi uopće mogli početi raditi. Po ubrzanom postupku trenutno to traje oko 2 godine. Međutim, brojni poslodavci otvorili su širom svoja vrata Ukrajincima, a neke tvrtke ponudile su im i preseljenje uz troškove smještaja i tečajeve hrvatskog.
it is easier for Ukrainian refugees than for other foreign workers, as there are some special measures, and it is enough to register to be able to start working in Croatia. So, but we, at the store level, we do not require certificates, so this barrier is not there. Postupamo prema njima jednako kao i prema ostalim zaposlenicima i mogu reći da to stvarno dobro utječe na neku timsku dinamiku i sve skupa nas priprema na to da će naša radna mjesta i okoline izgledati drugačije. Dakle, da se naučimo da neće svi znati sve riječi hrvatskog, nego da ćemo nekom dati neki glosari od 200 riječi i da dovoljno da zna reći burek i dobar dan i 2,5 eura. Kako bi bile konkurentnije na tržištu, osim u administraciji, turizmu i ugostiteljstvu, u okviru projekta integracije ukrajinskih izbjeglica pokreće se i program edukacije žena u IT-u. QA, testing, neki znači, programere na nekakvom jeziku, sve što omogućuje njima rad online i da žena bude više slobodna, ima vremena i baviti se sa svojim djetom. Tržište rada u Hrvatskoj koje vapi za kvalitetnim radnicima spremno je za nove strane radnike. Interesa ima, ali za strance i poslodavce još uvijek je prisutna već poznata im prepreka zvana hrvatska birokracija. Nataša Vidaković, N1, Zagreb. Prošle su 4 godine od spektakularnih akcija u Puli u kojima je uhićeno 12 direktora Uljanika i njegovih društava. Suđenje još nije počelo, ne zna se ni kada će. Svi zakonski rokovi odavno su prošli. Odvjetnicima nije preostalo ništa drugo nego da kažu Riječkom županijskom sudu podnesu zahtjev za zaštitu prava na suđenje u razumnom roku. Uljanikovi menadžeri terete se za štetu od najmanje 900 milijuna kuna. Prije više od 14 mjeseci potvrđena je optužnica za aferu Uljanik. Prema zakonu o kaznenom postupku, sudac je trebao u roku od 2 mjeseca zakazati raspravu, ali do danas ništa se nije dogodilo. Osim što su branitelji optuženih poslali službeni zahtjev da suđenje napokon počne. Mi smo predsjedniku Županijskog suda u Rijeci uputili zahtjev za suđenje u razumnom roku i zatražili da raspravnoj sutkinji da rok u kojem predmet mora započeti i dovršiti, očekujemo odgovor. Odgovora nema. Predsjednik Županijskog suda u Rijeci, Vlado Skorup, obećao nam je svoje očitovanje. Još čekamo. Odvjetnici negiraju da ovim svojim zahtjevima žele utjecati na sud. Ono što moram naglasiti da intencija tog zahtjeva nije nikako bila da se izvrši pritisak bilo na predsjednicu raspravnog vijeća, bilo na rad Županijskog suda Rijeci općenito, već je cilj podnošenja tog zahtjeva bio isključivo onaj da se zaštiti pravo svih okrivljenika u tom postupku, a to je pravo da se o optužbi koja je protiv njih podignuta odluči u razumnom roku. Veliku akciju i uhićenje 12 Uljanikovih direktora pratili smo još 2019. Prva optužnica 2020. pa ispravljena 2021. te konačno potvrđena 2022. Velika stigma bačena na te ljude u poznim godinama, kaže odvjetnica Horvat. Neki možda neće ni dočekati kraj suđenja. Radi se doista o ljudima koji su u kasnim 60-im, 70-im godinama. Zdravstveno stanje već sama dob diktira i pogoršano je i ovim postupkom. Tako da, da, to je sigurno jedan od razloga koji bi sudovi morali imati na umu. Konkretno, moj branjenik ima sada 76 godina. Smatramo da je takav zahtjev osnovan. Nama je u interesu da dokažemo da okrivljeni u ovom predmetu nisu počinili nikakva kaznena djela. Raspravna sutkinja bit će Damira De Lost. Zašto ne zakazuje rasprave, možemo samo nagađati. Mogla bi zato biti i kažnjena, a čeka je veliko suđenje. Onaj ko sedne raditi Uljanik mora odvojiti koju godinu samo za taj predmet. S druge strane, to nije rutinski predmet. Malo od nas zna nešto o proizvodnji brodova, izgradnji brodova, trgovine brodovima. Dakle, to je jedno cijelo novo područje koje će taj sudac morati ući. 12-orica direktora i jedna tvrtka, bivša Uljanik plovidba, a sada kompanija Alfa Adriatic, terete se za štetu od 900 milijuna kuna. Dobar dan. No procjena je da je isparilo ukupno milijardu eura.
Ovo je jedan od mega predmeta, taj možete usporediti možda malo manje slab nego Agrokor, nešto malo manje od Podravke, ali tu je negdje top rang, bar što se tiče nominalne štete. Damiru Delost prati glas radišne, poštene i po svemu uzorne sutkinje. Jadno pravosuđe kada moramo naglašavati ono što bi se trebalo podrazumijevati. Ranko Stojanac, N1, Rijeka. Ove godine ih je samo 10 u Zagrebu i to obnavljača licenci na državnoj razini 700, kažu trebalo bi ih biti barem 1000. Tko je sve spasioc u Hrvatskoj, kako postati jedan od njih, do kada je rok, koliko ih uopće ima, s kojim se sve problemima i izazovima nose oni koji čivaju naše živote u vodi, pogledajte u priči Eme Bašić. Zabacimo, držimo. Znači, ovo je zabačena glava. Znači, da, dišni putevi su otvoreni. Budnim okom spasioci prate demonstraciju oživljavanja instruktora Špajdela. Ovo su obnavljači licenci koji već nekoliko godina, posebno u sezoni, čuvaju naše plaže. Znači, kad je osobu spustio, vrijeme je stalo. Dobro, idemo dalje. Da li me čujete? Ove godine smo krenuli još sa većom kampanjom. Velike su potrebe spasilaca na terenu. Koncesionari su ti koji ih zapošljavaju, pa treba više spasilaca. Znači svaka plaža bi trebala imati minimalno 2 spasilaca. Već 20 godina Crveni križ jedini u Lijepoj našoj provodi tečajeve, koji nisu laki. Psihofizička sprema, poznavanje prve pomoći, pismeni ispit, ali i baratanje užadi samo su dio kriterija. Kasnijam se križ, da, ovo mora biti 2-2-2, bravo. 400 metara je prva norma koju moraju otplivati unutar 8 minuta. Moraju preroniti 25 metara, što je širina olimpijskog bazena. Zatim moraju otplivati 50 metara waterpolo kraula unutar 45 sekundi. No najveći problem spasioca nije nemirno more i fizička sprema, već kao i u brojnim hrvatskim sustavima, nadležnost i administracija. Prvo bi trebalo možda malo bolje urediti legislativu, to znači pravne okvire vezano za sigurnost na kupalištu. Posebno tu govorimo o bazinskim kupalištima. A druga stvar, na taj način bi potaknuli koncesionare da spasioce tretiraju kao turističke djelatnike. Sve te peripetije pridonijele su statistici koja kaže da je u zadnje 3 godine ponuda spasioca na tržištu manja. Ako se pita spasioca Frana Matića, bezrazložno. Pa osjetio sam to, amo to reći, taj jedan poziv, raditi nešto što je plemenito. Poruka za ostale spasioce, dakle, svako ko se vidi u tome, mislim da uz malo truda i malo volje može se ostvariti. Godišnje se u Hrvatskoj utopi oko 90 osoba uz Frana, Marijan i Amela, kao jedina žena u generaciji, k tome po struci ekonomistica, pokušavaju te brojke smanjiti. Ljubav sam pronašla u plivanju i budući da volim pomagati ljudima, odlučila sam se prijaviti na ovaj tečaj. A ja sam odlučio položiti tečaj za uvjerenje za spasilaca na otvorenim vodama prije 4 godine i meni je to prvenstveno, dakle, u sklopu preko ljeta posao. I sami kažu, ovo nije honorarni posao, ovo je poziv. A za one koji se osjećaju kao riba u vodi, ovo je idealna prilika za pomoći društvu i pritom raditi ono što vole. Sve što treba je prijaviti se do 15. svibnja, kada ističe rok prijave. Hvataš drugu ruku, 10 sekundi. Primi je slobodno i povuci. Znači, povlačiš na sebe. Ema Bašić, N1 Zagreb. Nastavljaju se inspekcije brodova prema sporazumu o sigurnom izvozu žitarica iz ukrajinskih crnomorskih luka uz posredništvo UN-a, rekao je potpredsjednik ukrajinske vlade Aleksandar Kubrakov. Napisao je na Facebooku da se nastavljaju inspekcije brodova unatoč pokušajima Ruske federacije da ugrozi sporazum. Ruska novinska agencija RIA pak izvijestila je da su inspekcije već obnovljene nakon 2 dana razgovora, pozivajući se na Ured za medije koordinatora UN-a. Moskva je rekla da je pristala na produljenje sporazuma samo do 18. svibnja. Kijev i UN traže sporazum kojim će se osigurati nastavak te žitne inicijative. Inače, Ukrajina i Poljska postigle su jučer dogovor o deblokadi tranzita ukrajinskog žitka od petka, ali zabrane uvoza ostaju na snazi u Poljskoj, Slovačkoj i Mađarskoj. Ruski mediji javljaju kako je dron nepoznatog podrijetla u noći pogodio centar za regrutaciju u ruskoj regiji Brnjansk. Snage koje podržava Moskva u ustečnoj ukrajinskoj regiji Donjeck priopćili su da su ukrajinske snage digle u zrak 4 stambene zgrade u Bahmutu prije 2 dana, ubivši 20 civila.
Njemačka je ipak isporučila Ukrajini obrambeni sustav Patriot kako bi joj pomogla da se zaštiti od čestih ruskih baražnih raketnih napada. Patriot je jedan od najnaprednijih sustava zemlja-zrak na svijetu. Može se koristiti za borbu protiv neprijateljskih zrakoplova, balističkih projektila i krstarećih projektila. Njemačka i SAD složile su se da će Ukrajini osigurati jedan od sustava koji su ključni za suprotstavljanje ruskim napadima na civilnu infrastrukturu. Ukrajinski vojnici prošli su obuku Njemačke i SAD-a na lokaciji u zemlji članice NATO-a, gdje su također održane zajedničke vježbe. Poljska obilježava sjećanje na ustanak u Varšavskom getu, čin židovskog otpora koji se dogodio prije 80 godina. Bio je to prvi oružani ustanak u tadašnjem Rajhu, u krvi ugušen. Njemački predsjednik Frank-Walter Steinmeier stigao je u Varšavu i prvi je njemački šef države koji će održati govor na komemoracijama ustanka u Europi pod nacističkom okupacijom. Poljski predsjednik Duda i izraelski predsjednik Herzog također bi trebali održati govore na današnjem obilježavanju. Steinmeier bi na marginama događaja trebao održati bilateralne razgovore s obojicom čelnika. Jedna je osoba preminula na mjestu događaja, petero je ozlijeđenih u urušavanju konstrukcije parkirališta na Manhattanu. Drugi kat garaže srušio se na prvi, rekli su dužnosnici gradskih hitnih službi. Sve službe, kao i gradonačelnik New Yorka, na mjestu su događaja, pretražuju se ruševine, susjedne zgrade su evakuirane zbog mogućeg daljnjeg urušavanja. I do want to point out that thank God we had robotic dog that was able to go in the building. This is ideally what we talk about, not sending a human being inside a building that's unstable. We were also able to use the technology of a drone to give a real visualization of what is happening in this building. As far as we can tell so far, we have six patients. There were six workers in the building at the time of the collapse. Four of them have been transported to the hospital in stable condition. We have one patient that has died, and we have one patient that refused medical attention. This was an extremely dangerous operation for our firefighters. Fox News je u zadnji tren postigao nagodbu s tvrtkom Dominion Voting Systems i pristao platiti više od 787 milijuna dolara za okončanje dvogodišnje pravne bitke. To je najviši javno poznati iznos nagodbe za klevetu u povijesti SAD-a koju je platila neka medijska tvrtka. Nakon medijskog skandala i optužbi, američka mreža je priznala da je lagala gledatelje da su američki izbori 2020. namješteni kako bi povećala gledanost. Dogovor je objavljen nekoliko sati nakon što je porota položila prisegu na Vrhovnom sudu u Delawareu. Šefovi Fox Newsa i istaknuti voditelji izbjegli su svjedočenja o svom izvještavanju o izborima. Fox has agreed to pay $787 million to settle Dominion's defamation lawsuit that had it coming officially from the Wall Street Journal. The settlement then avoids a trial on allegations Fox hosts and guests amplified claims around the voting technology behind the 2020 election. It is a done deal. It is a settlement, and it, for at least Fox, appears to be over. A sada vrijeme, nakon duljeg niza nestabilnih dana, čini se da nam se ipak piše nekoliko sunčanijih i toplijih. Više u prognozi Teje Blažević. Lijepi pozdrav poštovani gledatelji. Nastavljaju nam se šarolike prilike. Sunčana razdoblja na trenutke mijenjaju ona oblačnja u kojima ima i kiše i pljuskova, što pokazuje koliko je atmosfera nestabilna. Sad je situacija, ja bih rekla, gotovo danima vrlo slična. Naime, sve skupa to definira visinska ciklona, odnosno možemo reći da vlažan zrak po visini kruži iznad naših krajeva. Što se tiče nadolazećih sati, odnosno nadolazeće noći, ipak će biti pretežno vedro duž obale Jadrana, u unutrašnjosti nešto tmurnije, osobito prema zapadnim i sjeverozapadnim predjelima, gdje i tijekom nadolazeće noći, recimo u Goriju, može biti prolazne oborine. Kiša i pljuskovi pratit će nas i tijekom sutrašnjeg dana, isto tako osobito na području Gorskog kotara i Like, unutrašnjosti Istre, isto tako vidimo na području unutrašnjosti Dalmacije. Promjenjiv će dakle biti četvrtak, ali naravno kao i dan
danas. Bit će tu i onih povremenih sunčanih perioda, osobito duž obale Jadrana. Što se vjetra tiče, za razliku od danas i ovih prethodnih dana, vjetar će biti slab na moru, eventualno umjereno jugo i jugozapadnjak. Sve to skupa naravno odrazit će se na temperature koje će tijekom nadolazeće noći biti od 3 do 8 unutrašnjosti, na obali će to biti vrijednosti od 9 do 13, a što se sutrašnjih temperatura tiče, dosta slične primijetimo vrijednosti kao danas, uglavnom od 15 pa do 20. Prema kraju tjedna temperature će ipak blago rasti jer će biti više ovih duljih sunčanih i suhih perioda, rijeđe će kiša biti pojava i to vrijedi osobito za subotu i nedjelju, dakle dane vikenda. Od ponedjeljka ponovno vidimo češću kišu, ovo vrijedi i za obalu Jadrana, dakle ne samo za unutrašnjost, i ovdje ćemo dakle krajem tjedna malo predahnuti od oborine, a onda od ponedjeljka ponovno i ovdje sve češća oborina. Stigli smo i do kraja dnevnika. Hvala vam što ste bili s nama. Naravno, sve informacije možete pronaći i na našem portalu n1info.hr, mobilnoj aplikaciji te društvenim mrežama. Ostanite uz naš program, gledajte Newsnight u 20 sati. Želim vam ugodan nastavak večeri uz program N1. Mi se vidimo ponovno sutra u 18 u dnevniku. Doviđenja.